Državna tajnica Ministarstva vanjskih poslova Republike Hrvatske i nositeljica liste za 11. izbornu jedinicu na predstojećim izborima u Hrvatskoj, Zdravka Bušić, s kandidatima na ovoj listi iz Herceg-Bosanske županije, Josipom Gelom i Ivanom Bačkom, posjetila je danas Herceg-Bosansku županiju. U Livnu su posjetili Franjevački muzej i Galeriju Gorica, te novo spomen obilježje livenskom slikaru Gabrielu Jurkiću i njegovoj supruzi Štefi. Treba kazati da već dugi niz godina ovaj muzej uz pomoć Vlade Republike Hrvatske organizira niz kulturnih događaja u gradu Livnu. Istaknuta je povezanost Hrvata s prostora ove županije s Republikom Hrvatskom, ali i s cijelim prostorom Bosne i Hercegovine. Meni je jako drago biti evo danas u Livnu i otiću i u Kupres i u Tomislavgrad i bili smo u Posušju. Jučer sam bila u Mostaru, u Širokom Brijegu, u Ljubuškom, sve smo obišli, naravno bili smo i u Bosanskoj Posavini, Srednjoj Bosni, Žepču, sva ta mjesta gdje žive Hrvati smo bili. 8 godina sam provela u Hrvatskom saboru. Evo, zadnjih 5 godina sam najprije zamjenica ministra vanjskih poslova, danas državna tajnica za politička pitanja, što je zapravo ista stvar, samo drugo ime. Svaki dan imam priliku i tu privilegiju, ja bih rekla, ali priliku, u prvom redu priliku govoriti i reći nešto u korist hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Stvarno sam sretna i radosna da su se sada sve hrvatske stranke stavile pod jedno tijelo, a to je Hrvatski narodni sabor. I to je dobro, jer hrvatski narod je malobrojan ovdje, najmalobrojniji. Ako se ne stavimo pod istu kapu, ja bih rekla, što ćemo uspjeti? Dobra suradnja će se i u buduće nastaviti, a također nastojati i poboljšati u svim segmentima u kojima je to moguće. Ono što ću se posebno zalagati, bit će zajedništvo unutar hrvatskog naroda, zajedništvo na planu kulture, gospodarstva, političkom zajedništvu. Nastojat ću dakle maksimalno dati svoj doprinos kako bi se projekti poput ovoga projekta koji je plod te zajedničke suradnje Vlade Republike Hrvatske i nas ovdje u Bosni i Hercegovini, da takvi projekti budu i na gospodarskom planu i na političkom planu i na svim drugim. Dakle, da se međusobno uvažavamo, maksimalno podržavamo. Govorilo se također o potrebi posebnog povezivanja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Doći će vrijeme blagog naroda koji će morati izboriti svoju poziciju malo jasnije i u pogledu suvereniteta. A taj suverenitet se odnosi na Hrvatsku federalnu jedinicu u prostorima gdje su Hrvati ili na područjima gdje su Hrvati još uvijek većina. To je jedna, čak bih rekao, stabilizator sigurne Bosne i Hercegovine, jer to se ne radi o povezanu teritoriju, radi se o diskontinuitetu teritorija i o povezanosti svih hrvatskih mjesta, da budu povezani po vertikali u jednu Hrvatsku, sustav školstva, sustav zdravstva i tako dalje. Županijski odbor Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine podršku je dao svim kandidatima s ove liste, a izrazio je nadu da će ovog puta iz ove stranke u Saboru Republike Hrvatske sjediti 3 saborska zastupnika. Mi očekujemo da će te poruke pasti na plodno tlo, da će motivirati sve državljane Republike Hrvatske koji žive u Bosni i Hercegovini, koji žive u Herceg-Bosanskoj županiji, da iziđu na izbore i da svoj glas daju listi HDZ-a. I nadam se da će i ti naši glasovi doprinijeti da vlada gospodina Andreja Plenkovića dobije novi mandat i da nas u naredne 4 godine vodi ka Europskoj uniji, da nam pomogne da i Bosna i Hercegovina bude dio Europske unije.